O političkoj situaciji u federaciji i formiranju vlasti bez dva HDZ-a u našem dnevniku u 22 govorio je i lider PDP-a Republike Srpske Mladen Ivanić. Mislim da će doći do neke vrste nepovjerenja, daljeg smanjenja povjerenja unutar BiH. Mislim da će ovaj put to ponajviše biti prisutno kod hrvatskih birača, ali će ključ zavisiti od toga šta će SDP napraviti. Ako SDP pokaže da je taj strah bio neopravdan, ako bude i SDP, ova nova vlada federacije, SDA zajedno, ako budu pokazali dovoljno osjetljivosti prema pozicijama kantona sa dominantnom hrvatskom većinom, to se može pretvoriti u nešto pozitivno. Ako ostanu na nekoj osionoj politici, onda mislim da može proizvesti vrlo ozbiljnu komplikaciju i da dugoročno može baš onako ugroziti povjerenje u Bosnu i Hercegovinu, ne više samo kod Srba, nego ovaj put i kod Hrvata.